poštovani sudionici okruglog stola Terorizam, ideje za eksplozije, organizirano u sklopu 10. jubilarnog festivala tolerancije. S nama su dr. Pavle Kalinić, pročelnik gradskog ureda za upravljanje u hitnim situacijama, Ratko Martinović, bloger Večernjeg lista i gospodin Denis Kuljiš, novinar Jutarnjeg lista. To je nešto što mislim da uopće karakterizira današnju medijsku scenu, gdje svaki ima o svemu mišljenje i dovoljno je da se umiješaju neke emocije i da se neka opća mjesta adresiraju pa da to postane relevantno. A ja mislim da nije. Ja mislim da danas svijet više nego ikad treba jednu totalnu, kako bih rekao, koncentraciju ili veliku preciznost u razgovorima o fenomenima koji su zbog globalizma i tog brzog društvenog, ekonomskog, političkog razvoja toliko raznostrani da ne smijemo nikad ulaziti u ovakve općenite teme. Tko su ti koji pišu scenarije, tko su ti koji režiraju, tko su ti koji proizvode u stvari taj terorizam? Evo, izvukao sam nekakvu definiciju terorizma. Dakle, uporaba nasilja ili prijetnji istim radi ostvarivanja političkih, religijskih i ideoloških ciljeva. Pa evo jedan detalj, mislim da onaj gospodina su spomenuli koji je u Pakistanu poginuo, mislim da je Amerikanac koji spominja da su mu svi obitelji Židovi. Mislim da je otišao na krivo mjesto, znači odgovorna za taj teroristički napad, mogao se zadržati recimo u svojoj matičnoj državi. Prvo da što se tiče terorizam nije počeo 1903. Terorizam imao prije nove ere, znači 66. do 80. do 66. imamo zelote, to su bili Izraelci. Oni se bave istim načinom terorizma kako se danas ovi u Izraelu bave što na nožima režu uvijek kad dolaze u restoran, to je slično s obzirom da su isto i fazi što se tiče mogućnosti nabave opreme. Nakon toga imamo asasine, to je 1116, 120, tako dalje, trajali se jedno 120 godina. Evo, gledajte, gospodine, da se razumijemo za jednu stvar, pa kad bi u Sjedinjenim Američkim Državama izbori bilo što mijenjali, ili bilo gdje drugi u svijetu, odmah bi bili zabranjeni. Jer zamislite da li bi neko to dopustio da mu se promijeni ono na čemu mu sve sjedi. Teško. Imate odgovor na ove replike? Pa ne znam, kako bih na to odgovarao. Ja mislim, kako bih rekao, kome su ove stvari jasne, one su jasne, kome nisu, tomu nećete nikad moći objasniti. Ili pripadate zapadnom demokratskom poretku, vjerujete u ciljeve demokracije ili ne vjerujete. A sad, mislim, naravno, ova cijela retorika koja Ameriku pretvara u velikog šejtana, mislim, to je jedna priča u koju se uopće ne isplati ulaziti. Po mom mišljenju, do 90. ili poslije 90. Inače, gospodin Kuljiš je spomenuo jednu riječ, holokaust. Mislim da je baš gospodin Zurov iz centra Simon Wiesenthal rekao da se holokaust ne može primijeniti kada su u igri samo muškarci, to je naravno rekao za Srebrenicu i rekao je da to nije ni genocid i da je to obično jedno ubojstvo muškaraca, pa onda sumnjam da bi jedan takav poraz izraelske vojske bio genocid, ukoliko vjerujem u gospodinu Zurovu. Vidjeli smo i Pariz i London i Madrid prije toga i Brisel zadnje i naravno Ankaru i sve ostale ovoga gradove i zemlje koji su napadnuti. To je taj odnos sigurnosti i slobode. Hoćemo li ostati bez sloboda da bismo se osjećali sigurnim? Možemo li se uopće osjećati sigurno? Ja mislim da je se bojati ko će odbiti sutra teroristički napad ili neće, stvarno nema niti smisla. Besmisleno imaju nadležne službe koje se brinu za to, a mi šta ćemo, moramo živjeti svoj život.